Zdravo, zdravo, dragi moj. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav za sve vas. Dok svi osjećamo bol finalnom sezonom, ali moramo zapamtiti uz emanet sve je moguće. Izdvojila bih da istaknem nevjerovatan posao Halila, koji je učinio u odsustvu partnera za posljednju scenu. Zapitala sam se zašto je bi ostavio Seher u bolnici i otišao da traži osvetu, ne znajući da li je dobro. Ali nas je prevario. Trebali smo ga vidjeti kako sjedi pored njenog kreveta i dijeli njene posljednje trenutke. Jer Sila je otišla prije snimanja tih scena. Samo mogu reći, ako niko nije zaplakao sa Jamanom u ovoj sceni, onda je taj čovjek zaista mrtav iznutra.